jedna apsurdna situacija u Hrvatskom saboru. Ako sam dobro shvatio predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Drokovića, mislim da sam ga dobro čuo, rekao je da nas izbacuje iz časnog doma Hrvatske sabornice zato jer je previše došlo nas mostovaca na posao. Ne znam što bih rekao, da li bih se smijao ili bih bio duboko žalostan. Ono što mislim da je veliki problem, jučer u Hrvatskoj sabornici, znači bili smo Petrov, Grmoja, Buj, Kujudjic i ja cijeli dan, dakle nekih 13 sati, nas petero je sjedilo u sabornici, dok je predsjedavao gospodin Rajner i gospodin Sarader i nije bio nikakav problem. Dakle, jučer smo mogli biti u sabornici, danas ne možemo biti u sabornici. Iako niti jednog jedinog zastupnika Hrvatske demokratske zajednice nije bilo niti jučer, a kako stoje stvari neće ih biti niti danas. Mislim da se s time ne šalje dobra poruka, poruka kooperativnosti, poruka suradnje, napose oko svih onih krucijalnih projekata i interesa hrvatskog naroda i građana Republike Hrvatske. Ovo je poruka bahatosti, ovo je poruka mi smo ti koji sjedimo na pijedestalu moći i radit ćemo sve što god hoćemo bez oporbe i oporba neće šutjeti, oporba neće biti mrtva oporba i neko mrtvo slovo na papiru, nego ćemo vidjeti kako ćemo povući poteze. Jučer je Klub zastupnika Mosta gotovo 160 mandata od amandmana, od 300 amandmana, bilo bi dobro da je 160 možda, dakle, od 300 amandmana smo uputili, niti jedan jedini nije prihvaćen. Prihvaćeni su neki amandmani IDS-u 1 i SDP-u 1, to vam je otprilike kao da kada gladnog čovjeka dovedete negdje na objed, pa mu date kikiriki da jede i kažete najedi se dobro. Evo to su jučer vladajući napravili SDP-u i IDS-u. A svi oni krucijalni amandmani, svi oni amandmani koji su bili usmjereni na razvitak našeg društva, na dobro hrvatskih građana, oni su mahom svi odbijeni. Vlada je s time poslala jasnu poruku, a onda će netko se udostojiti od vladajućih za možda već nekoliko dana, možda sutra, pozivat će nas u oporbi, budite kolegijalni, surađujemo itd. Gdje? Samo tamo gdje oni žele. Mi se s tim ne možemo nikako složiti. Prijedlogom ovršnog zakona koje vlada ima, jer koga malo detaljnije iščita, vidjet će da je upravo taj zakon prijedlog ponovnog pogodovanja 300 javnobilježničkih obitelji na uštrb 300.000 građana. I naše argumente temeljimo na odluci Europskog suda iz 2017. godine, koja ne poznaje javnobilježnička rješenja u svojoj sudskoj praksi i ne poznaje javnobilježničku odluku kao sudsku odluku. Ono što je vlada napravila je skandalozno, je da se ovim prijedlogom zakona, umjesto da nas približi Europskoj uniji, vlada nas još dodatno segregira, degradira i radi neustavnu odredbu u kojem hrvatski građani postaju građani drugog reda. A o čemu se radi? Kada neko napravi prekršaj u Hrvatskoj, gura ga se kroz cijeli javnobilježnički proces u kojem se plaća i naknade javnih bilježnika, i odvjetnika, i pošte, i FINA-e, i banke, a s druge strane kad dolazi Olaf Olsson iz Švedske napravi isti taj prekršaj, odlazi na sud i nema takve troškove kao što imaju hrvatski građani. Volio prvo da predsjednik Milanović kaže što je bilo na tom sastanku. Mi o sastanku saznajemo samo iz onoga što govori Andrej Plenković i što čitamo u nekim vladi bliskim medijima. Dakle, to je broj 1. A broj 2, ako je to stvarno tražio predsjednik Milanović, onda imamo jednu kontradiktornost u istupima samog predsjednika koji je bio onako pomalo korona skeptik da bi sada zahtijevao da se svi hrvatski građani obvezno cijepe ako je to istina. Tako da bih ja prvo sačekao koji je bio njegov stav i što je on uopće na tom sastanku rekao, a tjerati hrvatske građane da se obvezno cijepe sa cjepivom koje još nije u potpunosti testirano, nisam baš sklon takvim idejama. Dakle, polako s tim, a vidjet ćemo što je zapravo bio zahtjev samog predsjednika Milanovića. To ćete pitati njega. Dakle, niti jednu njegovu izjavu, niti iz njegovog ureda oko samog sastanka ja još nisam imao prilike čuti.